Charles Bukowski. Pjesma za Dantea. Dante baby, pakao je ovdje i sada. Volio bih da ga možeš vidjeti. Neko smo vrijeme bili tako moćni da smo mogli zemlju u zrak dići, a sad smo tako moćni da je možemo i napustiti, ali većina će morati ovdje ostati i umrijeti. Ili od bombe, ili će od njih tek preostati gomila kostiju i praznih kontejnera, govna, dim i staklo. Dante baby, pakao je ovdje i sad, a ljudi još uvijek gledaju u ruže, voze bicikle, klepaju budilice, kupuju kuće i slike i aute. Ljudi i dalje kopuliraju posvuda, a mladi se okreću oko sebe i vrište da bi ovo trebalo biti bolje mjesto, kao što su to uostalom i drugi oduvijek tvrdili, da bi onda i oni ostarjeli i odali se istoj staroj igri. Samo što su nas sad te stare prljave stoljetne igre dovele u stanje koje izgleda nemoguće popraviti. Ali neki se i dalje trse. Zovemo ih svecima, pjesnicima, luđacima, ludama. Dante baby, o Dante baby, trebao bi nas sada vidjeti.